Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli u još jednu video lekciju iz biologije. Ja sam Anita Mustač i danas ću održati nastavu iz biologije za učenike 8. razreda. Tema današnjeg poučavanja je živčani sustav. Nakon današnjeg rada moći ćete opisati građu živčanog sustava, povezati građu i ulogu organa živčanog sustava, te objasniti primanje i prijenos informacija kroz reakciju na podražaj. Na početku ću vas podsjetiti na način rada. Trebate imati pripremljenu olovku, bilježnicu i udžbenik iz biologije. Radi lakšeg snalaženja, na slajdovima ćete vidjeti ikone koje vas upućuju na aktivnosti koje vas očekuju. Kada vidite na ekranu zadatak ili poziv na razmišljanje, zaustavite video dok ne razmislite, odgovorite, otvorite poveznicu, pogledate video zapis ili riješite ponuđeni zadatak. A zatim opet pokrenite video. Za početak ponovimo što ste do sada naučili o živčanoj stanici neuronu. Zaustavite video i na sljedećoj poveznici ili skeniranjem priloženog QR koda pristupite zadatku u kojem ćete ponoviti dijelove živčane stanice i njihove uloge. Živčani sustav kao najsloženije građen sustav u našem tijelu surađuje s hormonskim sustavom. Njegove uloge su višestruke. Prima podražaje iz unutrašnjosti tijela i vanjskog okoliša, obrađuje primljene podražaje, prenosi poruke do mišića i žlijezda, kontrolira rad svih organa te usklađuje svjesne i nesvjesne radnje. Živčani sustav održava uravnoteženo stanje organizma na dva načina. Ubrzavanjem rada organa, na primjer ubrzano disanje i rad srca pri nekoj tjelesnoj aktivnosti kako bi organizam dobio dovoljno energije, te usporavanjem rada organa, na primjer prilikom odmora. Živčani sustav možemo podijeliti s obzirom na dva kriterija: prema položaju u tijelu i prema načinu djelovanja. Prema položaju u tijelu dijelimo ga na središnji i periferni živčani sustav, a prema načinu djelovanja na voljni, koji je pod kontrolom naše volje, i autonomni, koji nije pod kontrolom naše volje. Živčani sustav prema položaju u tijelu dijelimo na središnji i periferni. Središnji živčani sustav su mozak i leđna moždina, a periferni živčani sustav su živci. Središnji živčani sustav upravlja svim tjelesnim aktivnostima i obrađuje primljene podražaje i oblikuje primjereni odgovor. Periferni živčani sustav prima i prenosi podražaje do središnjeg živčanog sustava, a zatim prenosi odgovor do organa. Zaustavite video i navedeni sadržaj zapišite u bilježnicu. Zaustavite video i na priloženim poveznicama pogledajte kratke video zapise u kojima ćete pratiti podjelu živčanog sustava te primanje i prijenos podražaja.
Za znatiželjne učenike i one koji žele još dodatno istražiti ovo područje, predlažem sadržaj na stranicama Hrvatskog instituta za istraživanje mozga i Medicinskog fakulteta u Osijeku na temu Spoznaje o mozgu, početnica o mozgu i živčanom sustavu. Sadržaju možete pristupiti uz pomoć navedene poveznice. Pogledajmo gdje je mozak smješten u ljudskom organizmu. Mozak se nalazi u glavi, na najbližem položaju osjetilima koji primaju podražaje iz okoline. Razmislite kako je mozak zaštićen. Mozak je smješten u lubanji koja ga štiti zajedno s tri ovojnice i tekućinom koja je između njih. Na sljedećem video zapisu pogledajte mozak i dijelove od kojih se sastoji. Mozak se sastoji od velikog mozga, malog mozga i moždanog debla. Povezan je s 12 pari moždanih živaca s različitim dijelovima glave, vrata i trupa. Razmislite zašto je površina velikog mozga puna vijuga i brazda. Na takav način je povećana njegova površina, te veći broj živčanih stanica može brže obraditi pristigle podražaje. Najdublja brazda dijeli mozak na lijevu i desnu polutku. Veliki mozak zauzima najveći dio lubanje. Pogledajte poprečni presjek mozga. Veliki mozak je odgovoran za obavljanje viših i složenih živčanih aktivnosti i doživljavanje osjeta. Mali mozak je smješten u zatiljnom dijelu lubanje i sudjeluje u održavanju ravnoteže i usklađivanju rada poprečno-prugastih mišića. Moždano deblo povezuje mozak s leđnom moždinom i upravlja za život važnim refleksima kao što su disanje i rad srca. Tu se križaju i snopovi živčanih vlakana, pa lijeva polutka mozga upravlja desnom stranom tijela i obrnuto. Mozak je vrlo osjetljiv organ, te kao što smo već istaknuli, zaštićen lubanjom, ovojnicama i tekućinom između njih. Na priloženoj slici možete vidjeti označen položaj svih navedenih dijelova mozga. Veliki mozak se sastoji od dvije polutke, naborane površine, te upravlja višim živčanim aktivnostima. Mali mozak je smješten u stražnjem dijelu lubanje, održava ravnotežu tijela i usklađuje rad poprečno-prugastih mišića. Moždano deblo povezuje mozak i leđnu moždinu i upravlja refleksima važnim za život. Na moždano deblo se nastavlja leđna moždina. Zaustavite video i zapišite priloženi sadržaj u bilježnicu. Kao što smo malo prije naznačili, na moždano deblo se nastavlja leđna moždina koja zajedno s mozgom čini središnji živčani sustav. Smještena je u kanalu kralježnice koja je štiti zajedno s tri ovojnice. 31 par moždinskih živaca povezuje leđnu moždinu i periferne organe. Zaustavite video i na sljedećoj poveznici istražite koja je uloga leđne moždine. Leđna moždina povezuje mozak s ostatkom tijela
te upravlja refleksnim pokretima. Zaustavite video i zapišite sadržaj u bilježnicu. Na sljedećoj poveznici istražite što su refleksi, koje su vrste refleksa i čemu refleksi služe. Koja je razlika između voljnog i refleksnog pokreta? Reakcija na toplo vrijeme je presvlačenje odjeće, a to je svjesna i spora reakcija i voljni je pokret. Reakcija na vatru je brzo pomicanje ruke ili nekog drugog organa, što je nesvjesna i brza reakcija, upravo zbog razloga da bi se tijelo zaštitilo od ozljede. To je refleksni pokret. Refleksni pokret je automatski odgovor tijela na podražaj iz okoliša. Odvija se nesvjesno, bez utjecaja naše volje i štiti organizam od ozljede. U periferni dio živčanog sustava pripadaju živci. Živci su snopovi živčanih vlakana koji povezuju mozak i leđnu moždinu s perifernim organima. Primaju podražaje i prenose ih do središnjeg živčanog sustava. Zatim prenose odgovor u obliku živčanog impulsa do organa. Pripremite se za praktičan rad kojim ćete istražiti koja polutka vašeg mozga je dominantna. Materijal koji vam je potreban je papir A4 formata s otvorom promjera 5 cm. Zaustavite video i provedite aktivnosti navedene u tablici. Upišite znak plus u stupac u kojem ste rukom ili nogom tu aktivnost uspješno obavili s lijevom ili desnom stranom tijela. Ako ste podjednako uspješni s obje strane tijela, upišite znak plus u oba stupca. Aktivnosti koje ćete provesti su: napišite svoje ime i prezime, uzmite predmet koji vam netko pruža, pogledajte kroz otvor na papiru, kojom rukom ste uspješno nacrtali krug u smjeru kazaljke na satu, koji dlan je gornji kada obuhvatite dlan drugim dlanom i na kraju koja noga je gornja kada stavite nogu preko noge pri sjedenju. I evo nas na kraju današnje lekcije. Sada zaustavite video i provjerite što ste naučili. Obrazložite zašto ljudima koji su ljevaci dominira desna polutka velikog mozga i obrnuto. Kako rad središnjeg živčanog sustava ovisi o radu drugih organa u tijelu? I zadnje pitanje, objasnite princip ekonomičnosti u omjeru površine i volumena mozga. Dragi učenici, doviđenja do iduće video lekcije. Srdačno vas pozdravljam!